što ako krenemo s utabanih staza u otkrivanje novih, drugačijih ruralnih smještaja? Onih koji prihvaćaju odgovoran pristup, cijene svakog gosta, a iza otvorenih vrata poštuju autentičnost zagorskog doma. Čar naših smještaja leži u njihovoj sposobnosti pružanja bijega od ubrzanog načina života, nudeći spokoj, povezanost s prirodom i dublje razumijevanje ruralnog života. Svaki od njih svjedok je drugačijeg protoka vremena, stoga ćete i vi biti svjedoci različitih načina života, vjerno uklopljeni u prirodu koja je u isto vrijeme zaigrana i toliko umirujuća. True Zagorje Home, gdje bajka postaje stvarnost.